Pozdrav Gabudizatori, ja sam Mario Gabud, s nama je danas Tomislav, danas ću vam pokazati jednu od svojih specijalki, a to je okretanje ruka-glava. Okretanje ruka-glava nam u hrvanju donosi dva boda, ali možemo krenuti iznova i iznova. Ja sam mnoge svoje borbe završio ako sam dobro primio hvat od jednog, znači okrenuo sam 4 ili 5 puta. I to je bilo to. Znači, Tomislav će spustiti glavu. Već računamo da smo uspjeli doći do te pozicije. Sada mu sa svom lijevom rukom naslanjam na njegov triceps, a desnu mu provlačim kraj njegovog vrata, znači ispod glave. Primam hvat, hvat neka bude znači ovaj, nemojte križati palčeve da ne bi došlo do loma palca, znači to, ova ruka gleda ravno, znači ne guramo je unutra ispod njegove glave, znači ruka gleda ravno i uz tijelo. Što je ruka, što je lakat više uz tijelo, to smo snažniji. Znači to zabijemo u njegovu ruku, ovdje, znači da mu tu bude. Zabijemo mu tu, tako. I sad jako stisnemo, kod da ga želimo ugušiti. Nakon toga, kad smo dobro sve pripremili i primili, idemo kao svrgnuti. Znači tu, unutra, kod da mu želimo gurnuti svoju glavu među noge i rotiramo se ovako. Sad ćete vidjeti kako to izgleda. Znači, primimo sve, režemo triceps, ova ruka ispod, primimo, pazimo da ne križimo palčeve, ugušimo ga sa njegovom rukom, sad ga pripremimo i ulazimo unutra kao svrlo. Još jednom malo iz daljega da vidite kako to izgleda. Znači tu, hopa, hopa. I još jednom, tu smo, režemo, tu ruka, pazimo palac, ugušimo i svrlo, hopa. I tako možemo vrtiti skroz dok ne završi borba, znači u hrvanju slobodnim stilom je 10-0, odnosno 10 razlike gotovo, a u hrvanju grčko-rimskim načinom je 8 bodova razlike. Znači, ako je 0-0, potrebno nam je 5 okretanja u slobodnom stilu i 4 okretanja u grčko-rimskom da bi ostvarili pobjedu tehničkim tušem. Evo ljudi, nadam se da vam se svidjela ova tehnika. Ako vam se video svidio, udarite lajkić, napišite mi komentar. Vidimo se u nekom sljedećem klipu. Bok!